Zaboravite na skupe kemikalije. Danas ću vam pokazati kako za nekoliko minuta napraviti prirodni repelent koji koristim kada se pojave prve smrdljivube. Priprema je vrlo jednostavna, a potrebna su vam samo 3 jednostavna sastojka. Na kraju ću vam pokazati jednu grešku koja može uništiti vaše biljke, stoga nemojte to preskočiti. Prvi korak je vrlo jednostavan. U posudu ulijavam oko pola litre mlake vode. Zatim dodajem 1 žlicu hladno prešanog nim ulja. Nim ulje već se godinama koristi u prirodnoj zaštiti biljaka i upravo je ono glavni sastojak ovog recepta. Sadrži prirodne spojeve koji kod brojnih štetnika smanjuju želju za hranjenjem. Kada smrdljivube dođu na tretirane biljke, one im postaju manje privlačne pa će ih često zaobići ili se na njima kraće zadržavati. Nim može ometati razvoj i razmnožavanje i drugih štetnika, zbog čega ga koristim svake sezone. Većina ljudi ovdje napravi jednu veliku grešku. Sljedeći sastojak nije tu zbog smrdljivuba, ali bez njega ovaj recept gotovo da nema smisla. Kako se ulje i voda prirodno ne mogu pomiješati, sada dodajem 1 žlicu blagog tekućeg kalijevog sapuna. Bez njega bi se ulje vrlo brzo odvojilo od vode. Ovako će sastojci povezati, a sprej će se ravnomjernije zadržati na listovima. Prije nego vam pokažem posljednji sastojak, napišite mi u komentarima kako se vi borite protiv smrdljivuba. Uvijek pročitam vaše savjete, a možda upravo vaš način pomogne i drugim vrtlarima. Sada dolazi posljednji sastojak koji će dodatno pojačati učinak ovog repelenta. Dodati ću 1 žlicu granuliranog češnjaka. Možete koristiti i svježi češnjak, ali meni su granule puno praktičnije jer se lakše miješaju sa vodom. Smrdljivube ne vole njegov intenzivan miris, pa će takve biljke radije zaobići nego se na njima zadržavati. Češnjak koristim i protiv drugih štetnika, a ujedno ga mnogi vrtlari koriste kao prirodnu pomoć u zaštiti biljaka kod pojedinih gljivičnih bolesti. Sada sve dobro promiješajte i ostavite da odstoji nekoliko sati. Nakon toga smjesu procijedite kroz gazu ili gusto sjedilo kako se raspršivač ne bi začepio. Dobivenu tekućinu razrijedite sa još pola litre vode i ulijte u raspršivač. Ali nemojte još prskati jer na ovom koraku mnogi pogriješe. Ako pripravak poprskate po jakom suncu, na osjetljivim biljkama može doći do oštećenja listova. Zato ga uvijek koristite pred večer ili rano ujutro. Također će se pripravak bolje zadržati na biljci i imati bolji učinak. Podijelite video s drugim vrtlarima i nemojte zaboraviti komentirati video. Hvala vam i pozdrav!